Hvala lijepa poštovani zastupniče Penava. Da ja pokušam dešifrirati ovo što vi kažete, jel to vi kao 10-godišnji HDZ-ovac nudite nama koaliciju? Ja jedino to tako mogu pročitati. Dakle, vi ste, a to ćete se dobro sjetiti, bili 10 godina u HDZ-u, mi smo vam svi srdačno, kolegijalno, prijateljski pomagali da pobjedite 2014. ja osobno. Niste tada imali ništa protiv da vas podrže i predstavnici Srba u Vukovaru, dapače. Mislim da i to treba podsjetiti i znat. I činili smo sve od srca, dijelom radi toga što ste i vi bili tada naš stranački kolega i naš gradonačelnik Vukovar, ali prije svega radi Vukovara i radi Vukovaraca. Činili smo sve ovih zadnjih 6 godina da poboljšamo život u Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ja često razgovaram sa mnogima od vas koji ste tu i znam za osobito neke druge gradonačelnike koji su isto imali vrlo teške posljedice tijekom Domovinskog rata. Rekli su, kad bi vi nas samo malo koliko Vukovar pomažate pomagali, mi bi bili zadovoljni. To su vam istine i činjenice. I to nije moj statement, nego statement vaših kolega. Vidim da mnogi ovdje kimaju glavom i znaju o čemu govorim. Ali neka, ja sam sretan da smo pomogli Vukovaru. Sretan sam na svemu što je učinio potpredsjednik Medved i na mjestu posebnog pijeteta i na činjenici da dostojanstveno obilježavamo 18. studenoga i na činjenici da je Vukovarska bolnica memorijalna bolnica i na činjenici da smo proveli projekte sa sjednice prve vlade van Zagreba. Namjerno smo radi vas i radi Vukovaraca došli 17. studenoga 2016. Niti 3 tjedna vlada nije bila tada mlada, u Vukovar s idejom, s porukom da smo tu uz vas, da smo povećali sredstva fonda za Vukovar sa 40 na 74 milijuna, da se 1,550 milijuna ugovorilo europskih sredstava. Neću sad nabrajati ostale projekte i činili smo sve da vam pomognemo i činit ćemo i sutra, sa srcem, otvoreno, i da to bude dio naše suradnje. I vi to znate. E sada, da vi prije dan, dva, ne u današnjem pitanju, nas sve ovdje proglasite najkorumpiranijima ikada, e to baš ne ide. Šarate mi sa logikom, evo mi, evo ruka suradnje, ali istodobno može, može s HDZ-om prije godinu i pol dana, ali nećemo Plenkovića. Pa vi ste sami sebe izbacili iz kalkulacije da budemo partneri u ovoj vladi. Sami sebe. I to moramo ponoviti. To ste čak u izbornoj noći, kad ste vidjeli da nećete biti bitni za 76, ponavljali. Pa kako ću vam ja pomoći ako vi sami sebi to govorite? Bili vi kao predsjednik Domovinskog pokreta, tek godinu i pol koliko, ili dvije koliko ste već u njemu, nakon što ste htjeli biti zamjenik predsjednika HDZ-a, pa niste uspjeli, postoje Tomo, bili vi išli u koaliciju s nekim koji kaže može Domovinski pokret, ali ne može Penava? Pa kako bi to bilo? Di ima to? Ja to ne znam nigdje, komparativno, nacionalno, povijesno, futuristički, nema to. Zato te teze o raspuštanju, formiranju svega, ne. Vlada je dobila povjerenje na izborima kad su bili, parlamentarna većina stabilna, suočavamo se s problemima, ne bježimo od njih i ne prebacujemo odgovornost zastupnice Benčić na nekog drugog. Naprotiv, smo možda utekli od covida, Agrokora, potresa. Nismo, od ničeg nismo utekli. Radimo u svemu. Što se tiče popisa, problem je ogroman, dugotrajan. Ja bi isto mogao reći Vukovarsko-srijemska županija, vi ste 7 godina tamo ili 8, gradonačelnik do vas je. Nije do vas, do svih nas je, moramo raditi skupa na rješenju. Tu ću pružiti ruku suradnje, ali raspustiti vladu neću.